Pobožnost križnoga puta ili puta križa veoma je česta u svim hrvatskim krajevima i ta je pobožnost na neki način oblikovala i pristupe crkvi, odnosno postajama i kalvariji. Takvu je kalvariju imao i Zagreb u Isusovačkoj ispostavi ovdje na Ksaveru. Ovdje u svaku postaju koja je vrlo lijepo oblikovana kao skulptorsko djelo, postoji i jedna ploča u kojem se pokazuje put hrvatskog naroda kroz povijest. Pojam pak križnoga puta vrlo brzo, nakon 950. godine, vezao se i za tragičan put hrvatskih zarobljenika koji su iz Blajburga preko Slovenije, Hrvatske, sve do Vojvodine morali proći tragičan križni put, pa je i u hrvatskoj umjetnosti više nego u bilo kojoj umjetnosti u Europi nastao cijeli niz križnih puteva u ulju, u grafici, u crtežima. U okviru svoje religiozne problematike akademski slikar Zvonimir Šepat često se navraćao na temu križnoga puta i u keramici i u bronci, ali posebno u svojim velikim ciklusima slika. Za razliku od drugih slikara ili kipara, on lik Kristov oblikuje tako da se vidi cijelo tijelo, sve i ruke, ali ne vidi se lik. Zašto? Moramo se sa Kristom identificirati, stvoriti svoj lik i njegov lik zajedno. Lik onih koji prolaze taj križni put također je Kristov lik. Svaki čovjek koji trpi također je Kristov lik. Dakle, Kristov lik nije jedan, nego su svi ljudski likovi u tom liku sažeti. Zato taj previjest. To je jedinstveni pokušaj da se i na slikarski način identificiramo sa mukom, putom, ali i Kristovom pobjedom, jer naš život ne završava u grobu. Grob je samo ona nužna stepenica kojom nam je proći u susret sa onim što je najvrijednije, a to je afirmacija našega života u vječnosti. Križni put je izuzetno zahtjevan umjetnički zadatak koji traži od umjetnika i talenat, jedno predanje koje je utkano i vjersko uvjerenje i barem poštivanje biblijskog teksta. I ovaj križni put Zvonimira Šepata u tom jednom nizu tih umjetničkih izazova jest djelo koje nosi jedan poseban kreativni naboj, prvenstveno u tom rastu drame, kroz tri pada pod križem, kod odnosa scena toga intimnoga, bliskoga Krista, Marije, žena, Veronike. A ono što je posebno intrigantno, uistinu originalno, što je Šepat umjesto lika Krista, umjesto figure, umjesto lica, upotrijebio veo, unio element transcendentalnoga, to figurativno, ja bih rekao, unio u prostore nebeskog, dodirnuo zemno i nadnaravno i zapravo u tim slijedovima postaja, u toj dramatičnosti zbivanja kalvarijskog hoda, golgotskog martirija, uspio je zapravo spojiti i dramu i prisnost, donijeti zapravo tu bjelinu vela, tu nevinost, donijeti zapravo tu iskru spasenja u jednom slikarstvu koje dakako izrasta iz klasične estetike, slikarstvo koje poštuje
figuraciju u najboljem smislu riječi, u jednoj promišljenosti, u jednoj meditativnosti, u jednom zanosu gradnje zapravo svake postoje uz takvu uvjerljivost i razložnost svakoga poteza sa te likovne strane je jedno djelo izuzetnog sadržajnog bogatstva, jednog djelo koje nije samo likovnost, nego ja bih rekao i molitva, jedno djelo koje u toj preobrazbi lika, odnosno pretvaranju lika u nešto netaktilno, u nešto uzdignuto, u gotovo levitiranje same figure Krista, koja ni najmanje ne negira patnju, koja ni najmanje ne negira muku, uspijeva zapravo dati križni put onoj pravoj umjetničkoj i ljudskoj uvjerljivosti. Evo jaganjca Božjega, evo onoga koji odnosi grijeh sa svijeta. Tako se o mladom Isusu izrazio sveti Ivan Krstitelj. Križni put hrvatskog umjetnika Zvonimira Šepata jedan je od mnogih, među najnovijima, kojima su u posljednjih 30-40 godina naši umjetnici uresili crkve i kapele po Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini. No za me, ovaj Šepatov križni put jedinstven je i posve nov. Tako sam ga u sebi doživio pri prvom susretu. Eto, to je taj Šepatov Isus najneviniji, što više sama nevinost. To je Isus o kojemu slušamo svetog Petra u himnu, što se svake korizmene nedelje čita kod večernje. On grijeha ne učini, dok dakle drugi umjetnici promatraju Isusa na križnom putu kada je bio u teškoj muci i pritisnut u ruke zla i nevolje. Ovaj Šepatov Isus poziva svakoga čovjeka da zaželi vječno živjeti u dodiru s Isusovom bjelinom, najprije ovdje na zemlji, a onda u Isusovoj i našoj uskrsnoj vječnosti. Ja sam